komentar na jučerašnji prosvjed plinari? Pa što se tiče jučerašnjeg prosvjeda radnika gradske plinare Zagreb Opskrbe, ponavljam opet, moram dva puta stalno ponavljati da postoje dvije gradske plinare, gradska plinara Zagreb koja ima skoro 400 zaposlenih i gradska plinara Zagreb Opskrba koja ima oko 100 zaposlenih. Bio je jučer prosvjed zapravo vezano za gradsku plinaru Zagreb Opskrbu s obzirom na natječaj koji je HERA provela. Ono što mogu reći, mislim, razumijem naravno zabrinutost radnika. Prekjučer je bio skup radnika s kojim i sa radnicima GPZO-a je razgovarala i uprava GPZO-a i cijela i uprava holdinga, predsjednik uprave holdinga gospodin Novaković, tako da se komunicira s njima direktno vezano za daljnje planove pripreme za tržišnu utakmicu kako bi se barem dio kupaca osvojio nazad, ajmo to tako reći. Tako da su pripreme oko toga u tijeku od strane GPZO-a i ono što su isto tako pripreme u tijeku, a vjerujem da će sljedeći tjedan ćemo moći više nešto reći o tome, je pravna borba vezana za poništavanje tog natječaja HERA. Tako da u jednom i u drugom segmentu se rade pripreme kako bi se dalje borilo oko toga, jer i dalje smatram ono sve što sam rekao prvi puta, i dalje mi nitko nije odgovorio u kojoj državi članici EU postoji ovakav natječaj. Sutra utakmica, je li sve spremno i gdje ćete vi gledati utakmicu? Još ne znam gdje ću gledat, neću u uredu, ali vjerojatno ću gledati doma ili ću gledati prijatelja. Fan zonu ću posjetiti na trgu prije. Drago mi je da smo sa udrugom da se to organiziralo tako da na trgu bude gledanje cijelog europskog nogometnog prvenstva. Ne samo na trgu, time ćemo još nekoliko lokacija po gradu, po kvartovima koje smo dali dozvole, čini mi se da je jedna na Kvatiću, ima ih još par, ima jednu u Travnom, tako da bit će nekoliko lokacija zapravo za daljnje utakmice na otvorenom u javnom prostoru. I da, evo, to je to, očekujem da Hrvatska dobije tu prvu utakmicu. I želim se najbolje našim reprezentativcima.